cura! Ima toliko tobogana! To je sve! Moja omiljena slastica! Obožavam ih toliko! Što? Što je ovo? Netko krade slatkiše! Ne za vrijeme moje smjene! Uhvatit ću svakoga! Moramo bježati! Ovo je teško! Cure, vrata su zaključana! Moramo se sakriti! To ne radi! Gdje si? Ne, igramo skrivača. Aha! Pronaći ću te za tren. Ha? Našao sam Reci te. mi! O ne! Biće mi zlo! Ne. Udario si me! Gospodine me policajac! uhvatiti. Halo! Zdravo! Imaš pravo šutjeti. Dakle, Uhvatit ću te! cure! Moram hitno vozit ovaj automobil. Savršen je za mene! Bolje da naučim kako vozit. Ali bilo je zabavno. Čekaj, mogu se sakriti ovdje. Pogledaj, ne, ovo mjesto nije baš dobro, ali imam ideju. Pregradit ću auto u kuću, bit će puno bolje. Oh, wow, i sakrit ću se ovdje. Kakav cool bicikl, srušio sam se. Wow, kakav sladak medo. Šminka, volim ovo. Hej! Stani! Možeš me vidjeti svugdje. A ova kutija za igračke je savršena. Aha! Oni su definitivno ovdje. Lopovi, tražimo ih. Nema ih ovdje. Nema ih ovdje. Još uvijek nije pravo mjesto. Pogledaj ovaj konopljin Minecraft. Volim te! Ja sam kao Thor. Što? Kome sam to učinio? Pa, Rekao sam ti da stojiš mirno i da se ne pomičeš. Dobro, gdje su ostale te djevojke? Što? Tko je to? Tko je ovdje? Ne vidim ni... O ne. Što nije u redu? Ne diraj me. U redu. Taj medvjed me ovdje sigurno neće dotaknuti. Ali mračno je. Da vidimo. Tamo je čudovište! Čudovište? Što je to? Štene van! Gdje su oni? Uhvatite ih! Što da radimo? Kanta! To je definitivno odlično mjesto za sakriti se. Smrdi unutra. Neću tamo ići. Cure! Fuj! Hajde! U redu? U redu? Boja mi stvarno pristaje. Čovječe! Ovo je tako policajcu neće trebati. Što? Ovdje. Sretno, Nicole! To je moj auto! Mama, jedeš li kokice bez mene? To nije istina. Što god. Volim ih! Tako je ukusan. Ne mogu ući tamo. Hajde da nađemo veću kantu. Trebam ići. Odgovara mi savršeno. Sakriću se iza postera. Je li uspjelo? Možeš me jasno vidjeti. Aha! Prosječno spaci i odgovara mojoj boji. Smo šefe. To je moja cura. Treba mi... Samo govori glasnije.
Oha, ruke gor. O, čovječe. O, i ovdje. Pusti da ga udarim, Već su bili... Volim kokice. Opa, to su ogromne kante. Ozbiljno? Tko je? O, to je cool. U redu, pobjedio. Čovječe, sve je prikladno. O, tko me ugrizao? Našao sam Stiva. Izađi odavde i ustani odmah. Sljedeći. Meni. Nemoj ni pomislit pobjeći. Hej. Gledam te. Oh, ovdje je tako vruće. Oh, Pepsi hladnjak. Želio bih malo sode. O, prijatelju. Dan je moj dan. Naći ću sve za nekoliko sekundi. Oh, budi oprezan. Ne trči. Popij Pepsi u međuvremenu. Vrijeme. Pa, bacimo to. Što? Evo trećeg huligana. Hej, pomozite mi ljudi. O ne, pobjegli su. Zlatna medalja. O, prestani! Hvala na vašoj podršci. Vau, ovo je tako zabavno. Oh, to je boljelo. Čekaj, iste je boje kao ja. Nitko me neće pronaći. Hajde da te izvučemo odavde. Ha, ovo je tako smiješno. Nikol, jesi li gore? Samo naprijed. O, ne smetajte. O, vreća za udaranje, super. Ući ću unutra i sakrit ću se ovdje. Ko je ovdje? Znam, lopovi se skrivate na ovom mjestu. Nitko iza zavjese. Pogledajmo još. Utezi. U svakom U slučaju, redu. idemo. Nisam u najboljoj Je li formi. uspjelo? Ne mogu vježbati. Stolni tenis? O, zaklinjem se. To me živcira. Definitivno je netko ovdje. Pa, zdravo. Pronašao sam čovječe. jednog huligana. Još 2 ostala. Ostanite gdje jeste. Ni pokreta. Evo još jednog lopova. Izađi. Hej! Dobro. Gdje je treći? Stavi. Da vidimo. To je bilo malo grubo. Što? Fuck. Evo trećeg. Luk, ne mogu vidjeti. Ah, čak mi je i žao zbog tebe. Ali ja sam policajac. To je moj posao. I tu. Okreni se. Požuri. Čak i izgledaš. Dobro izgledaš u ovoj odjeći. Wow, gdje je tvornica čokolade? Super. Ovo je moj san. Sve je... Napravljen od trčećih kuća i fontana, pa čak i zidova. Pogledaj to. I Tane, pogledaj, našao sam izlaz. Vrijeme je da se izvučemo odavde. Hajde, otvori vrata. Trebamo drugi plan. Ovdje je čudan znak. Pogledaj, moraš čekati tonu da prođeš. Hajde. Zajedno smo jači. Ma daj! Oh. Ne radi. Ne. Pojedi nešto. Ali možemo, poboljšat ćemo se, a onda ćemo proći kroz vrata. Da, što više jedem to postajem bolji. Čokoladna jaja. Sruši posip. Tako ukusno. Ne mogu prestati. Upravo si. M&M su također tako ukusni. Ne mogu više. To je previše. Što? U redu? Ne znam. Mislim da smo ovdje Ali završili. želim još. Jebeno da, ovo je... Ovo je tako ukusno. Što ti se sviđa čokoladna bilo? Dečki. Što? Mislim da idem na pljačku.
Ovdje smo pojeli sve i se ne... Ne sve. Hajde, probudi se. Još jedna čokolada? Ne mogu dohvatiti. Bože. Hajde. U redu, još jedan pokušaj. Hajde. Ustani, Nancy. Mislim da sada možemo proći kroz vrata. Jupi! Hura! Možemo što? Što je to bilo? Sviđa li ti se moj novi blas? Crveno. Dođi ovamo! Makni se, makni! Hajde! Bježat ću. Ne tako lako. Kamo letimo? Haha. Pa, dobro, odvest ću ih tamo. Još nismo gotovi. U redu, gdje smo? Vratio sam se svojem normalnom stanju. Više me ne hrane. Tako dobro. Ethan, gdje si? Ethane, što ti je? Zalijepljen sam za pod. Mislim da je to žvakaća guma. O, Bože. U redu? Što da radim? Znak izlaza je upravo tamo. Gdje? Gore? Kako ćemo se popeti? Znam što da radim. Imamo puno žvakaće gume ovdje. Ne želim je uopće jesti, ali za tebe i Tane spremna sam pojesti koliko god treba žvakaće gume. Ukusno, tako je dobro i tako sjajno. Hajde, Nancy, možeš ti to. Osjećam nalet snage, ali ne, još uvijek mi se čini da imam kockice. Ne, daj mi trenutak. Nadam se da je dovoljno. Evo ti, Etane. U redu. Hajde, uzmi to. Nancy, hvala ti. Što? Odlećem. Hajde, Etane. I ja želim van. Da, uspjela si, Nancy. Što? O, ne! Pogledaj, Bonka to opet radi. Ajme ti, hajde. Evo moje cipele. Uzmi je. Što radiš? Oh, djeco! Tako mu i treba. Wow, gdje smo? Ovdje ima toliko ukusnih stvari. Našao sam vrata, ali ih ne mogu opet otvoriti. Mislim da trebam patku. Gdje da je nabavim? O, točno. Što? To nije pravi. I Tane, što radiš? Pogledaj ovu ukusnu šećernu bunu. Obožavam je. Pogledaj kako se topi u mojim ustima. U redu, moramo pronaći patku. Hajde, gdje je? Gdje bi mogla biti? I Tane, prestani jesti. Moramo razmisliti. Vau! Ima li bombona unutra? Da, super, pa idemo... Nađi sve bombone. Ako rastopimo svu šećernu vatu. Pogledaj to, toliko čokoladica. Ali moramo nastaviti tražiti. Možda ćemo naći patku ovako. Hajde, ništa. Još jedan Snickers? Još jedan Kinder. Hajde, gdje je patka? Još jedan. I još jedan. Evo još jednog. I imam plavi također. Ostali smo bez šećerne vune. To mora biti to. Jupi! Pronašli smo patku. Pronašli smo je. Tu si, moja mala dragocjenost. Zdravo. Bježi odavde. Stiže me. Požuri. Imam te. Ha. Ne možeš pobjeći. Malo sam umoran. Hajde, tko će biti prvi? Hajde! Au! Jupi! Uspio sam opet. Nema cipela, ali uspio sam. Otključali smo vrata. Hajde, Etane. Zbogom, Bonka! O ne, ova vrata su se pokazala kao zamka. Sve je zaključano. Što da radimo? Pričekaj trenutak. Vidim ovu čupaču. I dovoljno je jaka da razbije daske. Da, je. Ajde. Još jedan. Idemo.
Joj, onda si genijalac. Bravo, želiš li udariti? Hajde. Joj. U borbi. Hajde, Dorf. Proboj! Jupi! Kako sjajno! Ura! Sloboda je skoro blizu. Prekrasno je tamo. Pogledaj! Oh, slatka slobodo. A? Što? Jedan auto. Rekao sam ti da ne možeš pobjeći. Pomozi mi, Nancy. Što da radim? O, da! Imam čupa čups. Haha! Nisi me uhvatio, ha? O! Što se događa? Ljudi, ja sam samo Ren ovdje. Da, naravno. Pretvoriti te u čokoladu. Stvarno je ukusan. Čokolada je uvijek ukusna. Da, upravo si, Nancy. Imamo ga! Haha! Rukovanje! To je... Ljudi, samo pogledajte koliko ima žvakaćih guma. Zašto si u ovoj situaciji? Wendy, nemaš sreće. Ali ne brini, možeš ih žvakati. Prvo, da, super, bar neke dobre vijesti. Pa hajde, otvori. Mislim da mi je prst zapeo. O ne, pomozi. Ne znam što da radim s tim. Dopusti mi da ti pomognem. Povuci prst. Požuri. O, ne radi. Prst je unutra. U svakom slučaju. Dakle, prelazimo na ekstremne mjere. Je li stvarno uspjelo? Što si mislio? Da ću ti odsjeći Evo. prst? O Uzmi ga. ne, prst se opet zaglavio. O ne, u redu je. Dobro sam sam, hvala ti. Pokušajmo. Jako ukusno. Oh, želim probat svaku boju. I naravno puhnut balone. O, super. Pa, nadam se da ti... Više nemoj zaglaviti Orwellova prste. verzija, to sam. Vrijeme je da ja probam svoju žvakaću gumu. Ali bez ikakvih pila, molim. Daj ovamo. Nije sigurno. Jupi! Wow! Mislim da imam novčić za uzeti Ovo je- slatkiše. Uvijek imam novčanik sa sobom. Da vidimo. Tu smo ga stavili i evo moje nagrade. Zelena guma je upravo ono što sam htio probat. Oh da. Tako ukusno. Haha, i pogledajte mjehuriće. Pa, idemo dalje. Da. Jesam li stvarno imao samo jedan novčić? Pa, što da sad radim? Oh, mislim da imam ideju. Žvaka je u stvari glina. Pa zašto ne napraviti novčić od nje? Pa, da vidimo. Stavimo to i sada. Oh, ne radi. Pa, pokušajmo još jednom. Vrijeme je za ekstremne mjere opet. Nemam pilu, što znači da ću koristiti čekić. Napokon ću moći okusiti točno okuse koje želim kad napušem što više balona u boji. Da, to je bilo super. Naravno, ali metoda je još uvijek barbarska. Stvarno? Samo moraš dati kasicu prasicu. Čekaj, zašto je ne mogu razbiti? Hajde. Čekaj. Guma je. Zašto ga razbiti? Samo otvori poklopac odozdo i evo svih novčića za tebe. Vidiš? Oh, da. Je li tako jednostavno? Hvala na pomoći. Sada mogu jesti koliko god žvakaćih guma želim. I želim puno. Počnimo s crvenim i žutim. Vrlo su ukusni. Idemo dalje. Oh, wow, izgleda tako cool. Oh, imao sam dovoljno novca da ih sve uzmem.
Sada se barem mogu ljuljati u njima. Ali naravno, samo ću sve pojesti odjednom i napuhati ogroman balon. Pogledaj to. Spreman sam. Možda ne trebaš? Previše je ogromno. Pa, ovaj put imam malu poslasticu. Nepravilni paket Mentosa. Gledaj što sam dobio. Ogromna kutija toga. Je li ogroman? U usporedbi s mojim tvoj je samo puf. Pa, cure, pokrite usta. Ljubomora je loš osjećaj. Hajde, zatvorite ga. Očigledno ću ovaj put biti prvi. I ne samo da imam malo pakiranje Mentosa, već je unutra samo jedan bombon. Dobro, barem ću ga pojesti. Wow, baš osvježavajuće. Oh, čak sam dobio ciklon na mom nosu. Haha, fora. Hej, imaš li ciklon? Ali drugi pate, to nije fair. Oprosti, nisam to namjerno. I svejedno, Wendy, hajde. Ne otvara se. Oh, evo ga. Gdje su moji bomboni? Napokon! Pogledaj, imam samo jedan, ali je puno veći. Recimo s Bogom. Tako ukusno. Tako dobro. Mislim da sam podcijenio koliko je mentolasto. Smrzavam se kao da ležim u snježnom smetu upravo sada. Dobro. Zadnji dodir i moje remek djelo je spremno. O ne, zašto je tako klizavo? Bam! Čini se da nisu svi zadovoljni s Mentosom kao ja, ali nisam to htio. Tvoj je red da otvoriš paket. Da, konačno, ali moj. Boks je tako sladak. Jedva se držiš čak i... Ali sam to ipak učinio. Evo mojeg ogromnog bombona. Pa, vrijeme je da ga progutam. Naravno, cijelog. Previše je primamljivo. Jednostavno ne mogu stati. Naravno, već mi je hladno, ali nema veze. Izdržat ću. Bombon je preukusan, ali... Prehladno. Wow, zivađe. Djevojke, usred ste ljeta. Igrajmo se grudanja. Hvala. Sjajna ideja. Uhvatite je. Hej, kako si to mogao učiniti? Pa, evo ti. Uzmi. Moja osveta će biti... tako neugodno. Znam. Iako, priznajem, jako je zabavno. Hvala. Kome? Naravno meni. Hvala ti. Wow, još nisam vidio takvu fantu. Nisam ni ovu vidio. Tako je mala. A imam savršenu sredinu. Najbolja opcija. Nema šanse. Najbolja opcija je moja velika boca. Samo je pogledaj. Jednostavno želim sve popiti što prije. Boli! Dobro, u redu. Ali piću. Onda prvo moje. Hajdemo probat. Vidi, to nije Fanta. To je tekući bombon. Još je bolje. Ima mnogo bolji okus. Ukusno. Sviđalo mi se. Izgleda cool, iako nisam samo ja toliko to volio i također ova jeziva pčela. Odlazi odavde. Što radiš? Ukralo mi je slatkiš? Ma daj, sad ćeš je naljutiti, a onda će zvati svoju djevojku, pa će i ona ukrasti moju bocu. Pusti me da u miru uživam u ovoj naranči. Mljac. U redu. Svi su to već probali, ali ja nisam. Moram se poboljšati. Samo pogledaj koliko je ljepljivo.
Ima hladnu konzistenciju. I izgleda kao paukova mreža. Pogledaj! Vrijeme je da obučeš. Čovjek pauk. Da. Pogledaj to. I vrijeme je da spasimo grad. Spreman sam. Samo pogledaj što mogu učiniti. Nikada ne bih pomislio da sam sposoban za to. Super. Joj. Nisam trebao ispružiti ruke. Ukusno. Što si učinio? Jedina stvar koja te spašava je to što sav slatkiš nije ispao iz boce. Da, isto vrijedi i za mene, Spider-Man. Usput, dok ležiš na podu, mislim da ću dovršiti slatkiš. Pa, alarm već zvoni. Vrijeme je za ustajanje. Da vidimo koji je danas dan. Potpuno sam zaboravio. Danas je na kalendaru Noć vještica. Ovo su dobre vijesti. Vrijeme je za zastrašujuće šale. Prvo, trebaš pripremiti prvi trik. Trebam balon, krpu i crni marker za to. I zašto ne... Gledaj, to je pravi duh. Nisam očekivao da će ispasti tako uvjerljivo. Objesit ću ga u Mijinu sobu. Super, još uvijek spava. Ovo je moja prilika. Nema vremena za gubljenje. Ostavit ću duha ovdje, točno ispod njenog nosa. To nije sve. Imam jako strašne rukavice. Pokušat ću ih staviti na Miju. Ispalo je sjajno. Sreća je na mojoj strani. Ostaje razbacati lopte posvuda. Ne mogu zamisliti što će se dogoditi ako staneš na njih. I posljednji dodir. moja. Pa dobro, Proteže se. Ne želim ga ni ispustiti iz ruku, ali potrebno je zbog mog trika. Pa, to je to. Napokon. Zatvorit ću vrata posterom zida od cigle. Da vidimo može li Mija pronaći izlaz. Što je to? Bože, napao me duh! Što ima? Čekaj, izgleda da nije stvarno. Vjerojatno je sve Suzije. Oh ne, moje ruke. Oh, smiri se Mija, ne paničari. Izgleda da su samo rukavice dok je vrijeme da se pozabavimo Suzije. Što misli da radi? Oh, u čemu je moje lice? Prokletstvo. Kakav užasan početak spoja. Čekaj, Suzije. Voda. Odakle je došao vuk? Ovo je neka vrsta ludila. Bok Mija. Sretan Halloween. Sama si to tražila, Suzije. Osvećujem ti se. Red je na mene da napravim podvalu. Vjeruj mi, bit će puno strašnije od tvoje. Koristit ću drvenu ploču s rupom u sredini i crni platno. Po mom mišljenju, već izgleda vrlo sumorno. Sada ću staviti veliku kantu kokica točno na rupu. Odlično. Stavljam kokice tako da se ništa ne vidi. Super. Pola posla je obavljeno. Kako ti se sviđa moj novi izgled? Zar nije strašan? Da bi se stvorila zloslutna atmosfera, potrebno je uključiti horor film i prigušiti svjetla. Sada, potpuna tišina. Samo gledaj, ja ću se sakriti ispod stola. Oh, horor film, odlično. Htio sam to pogledati. I ovdje je kokice, super. Što s njim nije u redu? Mora da sam umislio. Iznenađenje! O ne, netko me ugrizao za prst! Što je, zar je čudovište u kutiji? Pogodio si! Moram trčati! Žao mi je, Mija, ali definitivno neću sada stati. Još uvijek imam puno šala na raspolaganju. Za sljedeću ću upotrijebiti umjetnu ruku. Izgleda kao prava. I kovčeg s alatima? Moramo nabaviti bušilicu. Super. Vrijeme je da ukrasimo kuću za prazničnu zabavu, ali ništa ne ispada kako treba. Vidim da ti treba pomoć. Pogledaj što imam. Pusti mene da učinim sve. Hvala ti, Suzi. Oh, moram kišnuti. Oh ne, probušila sam ruku. Pomozi. Suzi, što trebamo učiniti? Oh ne, kakva ogromna rupa. Osjećam se loše. Nisam ja to napravila, ali ona je povjerovala.
Je li to Susina ruka? Nije prava. Ponovno sam prevaren. Pa, vrijeme je za snažan potez. Da vidimo što imam. Da, mislim da je ćelava kapa savršena za sljedeću šalu. Odlično odgovara. Dodaj neku pletenicu na vrh. Izgleda dobro, ali nešto nedostaje. Na primjer, uzet ću crvenu boju i dobro namazat bijeli zavoj u nju. I onda ću ga pažljivo omotat oko glave. I ja bih se toga uplašio. Izgleda stvarno jezivo. Stavit ću periku da Suzi ništa ne posumnja unaprijed. Mislim da mi pristaje. Meme, prava slatkica. Znak je posljednji detalj. Ostavit ću ga na leđima. Izazvat će Ispričajte me. Bok Mija, sjedni, da pogledaš horor film sa mnom. Što je to na njenim leđima? Dugo nisam nikome čupao pletenice. Što je ovo? Mislim da sam iščupao sve. Gospođice Hare, iznenađenje Suzi. To je smiješno. Uspio sam. Smicalica ili poslastica? Imamo našeg prvog gosta. Kaj, ovo je za tebe. Zapravo, trebao si uzeti nekoliko slatkiša, a ne sve. Ma, nema veze. Naučit ću ga lekciju. Skuhat ću posebna čokoladna jaja. Za to ću uzeti prava jaja, probušiti svako štapićem, okupati ga u čokoladi i dodati omot. Ispalo je odlično. Trik ili poslastica? Opet si ti. Evo, pripremio sam nekoliko novih poslastica da vidimo koliko ti se sviđaju. Ha? Kakav ulov! Izgleda da sam im uzeo sve. Obožavam Kinder iznenađenja. Fuj, sirovo jaje! Ovo je odvratno. Ušao sam u to i ne želim stati. Moramo dogovoriti novu podvalu. Bundeva za to, glavni simbol Hallovina. Nabavio sam odličnu lanternu od bundeve. Ostaje samo staviti svijeće unutra. To je to. Mislim da bih to trebao staviti točno ispod Suzijejinog kreveta. Dobro je da nije ovdje. Moram požuriti prije nego što dođe. Super. Provjereno. Podloga je na mjestu, ali to nije sve. Trebat će mi Suzine tenisice i crvena boja. Razmazat ću boju da ostavim krvave otiske na tepihu. Nema ništa bolje od ovog klasičnog trika. Boja je spremna. Stavit ću je na tepih i dobro pritisnuti. Super. Danas je bio vrlo zauzet dan. Tako sam umoran. Što je ovo? Izgleda kao krv! O moj Bože, uplašena sam! Netko je provalio u moju sobu! O ne! Idemo odmah van! Tako si dojmljiva, Suzije! Uf, i kako to da nisam Odmah pomisli da si to bio ti. Prestani se smijati, Mija. Izađi. Ovdje su goblini! 10 pogodak. Da, jest. Samo sam se šalio, a ona već baca jastuke na mene. Trebam osvetu i mislim da sam je smislio. Uzet ću ovaj snježno-bijeli ručnik, raširit ću ga na pod i ostavit svoje krvave otiske dlana na njemu. Primijetio sam da ovo plaši Suzi više od bilo čega na svijetu. To je efekt koji pokušavam postići. Super. Ostavit ću još nekoliko. Sada možete objesiti ručnik na mjesto. To je to. Nemoj odmah sumnjati ni u što. Moramo smisliti nešto drugo. Jedan ručnik nije dovoljan. Što ako dodam crvenu boju direktno na tuš? Ovo će sigurno preplašiti Suzi na smrt. Sve je ispalo kako treba. A najvažnije je da nisam ostavio nikakav dokaz. Krvavi tuš bit će potpuno iznenađenje za nju. Još jedna briljantna ideja. Ostavit ću zastrašujuću poruku od sapuna na ogledalu. Ovo će biti zadnja kap za Suzi. Pratim te. Mislim da je to dovoljno zlokobno. Volio bih vidjeti Suzijenu reakciju na sve moje šale. Glavna stvar je, nemoj me odati unaprijed. Vrijeme je da sperem ovaj dan. Tuširanje mi uvijek pomaže da se opustim. Lijepa je ova voda. Ali zašto je crveno? Je li stvarno krv? Čudno. Sigurno ja sam... Ova šala! Osušit ću se i pronaći je! Oh ne! Ručnik je prekriven krvlju! Što je ovo? Prati me, noćna mora. Moramo otići.